Аргументи Петеро уредника. Jedan zadatak. Tražiti istinu. Istina, srce svake vijesti. Uvijek ad rem, nikad ad hominem. U potrazi za argumentima, otvoreno i jasno. Crkva, obitelj, domovina. Kultura, obrazovanje i društvo, naše su teme. Tim iskusnih novinara. I ove sezone. Emisija Hrvatskog katoličkog radija. Od ponedjeljka do četvrtka. 8:10. Argumenti. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti. Poštovani slušatelji, gledatelji Hrvatske katoličke mreže VTV-a i radio televizije Herceg Bosne, dobro vam jutro u još jednim argumentima srijedom. Danas ćemo razgovarati o nastavku trenda iseljavanja iz Hrvatske. Moje ime je Vlatko Ojvan, a u studiju najprije pozdravljam Đakovačko-Osječkog nadbiskupa Đuru Hranića. Nadbiskupe, hvaljen Isuse Marija, dobro jutro. Dobro jutro, pozdrav vama i svim našim slušateljima. I dobrodošli na HKR. Pozdravljam i predsjednicu Svjetskog saveza mladih Hrvatske, Jelenu Slavić-Miljenković. Dobro jutro, dobrodošli. Miljenović, oprostite. Dobro jutro i vama i pozdrav svim slušateljima. Te profesora sa Hrvatskog katoličkog sveučilišta i autora knjige Iseljavanje Hrvata u Njemačku, Gubim li Hrvatsku, gospodina Tadu Jurića. Dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. Na HKR. A vas, poštovani slušatelji, podsjećam da emisiju osim na valovima našeg radija možete pratiti i uživo preko naše Facebook stranice te se javljati s komentarima. Komentare možete slati SMS porukama na telefon 099 460 9988. Evo, uvodno ću ja samo kratko. Dakle, već godinama brojni stručnjaci sa egzaktnim podacima upozoravaju na dramatičan trend iseljavanja iz Hrvatske. Još više zabrinjava što ljudi ne odlaze samo iz egzistencijalnih razloga, već zbog u prvom redu pravosudno nesređene i korumpirane države u kojoj se osjećaju nesigurno i nemoćno, te ne mogu ostvariti svoja temeljna ljudska prava. Dakle, zadnje podatke u istinu dramatičnom gubitku populacije objavio je nedavno Državni zavod za statistiku. Prema tim podacima, Hrvatska je u zadnjih 5 godina izgubila 2,4% stanovništva, što prevedeno znači više od 100.000 osoba. U zavodu kažu i kako je najveći broj odseljenih u inozemstvo u dobi od 20 do 39 godina i uglavnom je riječ o hrvatskim državljanima. Kao posebno zabrinjavajuću činjenicu ističu što stanovništvo ne uspijeva zadržati ni veliki gradovi ni središta općina, te da se zbog velikog iseljavanja na pojedinim prostorima u budućnosti neće moći organizirati novi život. I za kraj ovog uvoda, dakle, u svjetlu štrajka prosvjetara, podatak da je Hrvatska u samo 6 godina izgubila i 48.000 učenika, a prema upozorenju demografa, ako se ovako nastavi u sljedećih 10 godina, izgubit ćemo 100.000 učenika. Evo, nadbiskupe Hraniću, prije prvog pitanja, dakle, jučer ste bili u vladi, kako su dojmovi sa sastanka? Premijer je došao sa 8 ministara, što kažete? Dobio sam dojam da žele, jer dugo već nismo imali nikakvog susreta, inače imamo jednu komisiju pri Hrvatskoj biskupskoj konferenciji i oni s druge strane imaju paralelno jednu komisiju koja je prilično glomazna. 7 je ministara i 7 biskupa u toj komisiji. Rad bi u stvari trebao biti u različitim podkomisijama i oni su htjeli čuti malo naša razmišljanja o tome kako funkcioniramo u rješavanju onih redovitih, tekućih pitanja na različitim područjima života. Evo, od područja medija i ostvarenja ugovora o prisutnosti vjerskog sadržaja u javnim medijima do, ne znam, katoličkih škola, do vjeronauka u školi, povrata imovine i različitih drugih pitanja. S druge strane, evo, dobio sam dojam da su nekako i oni htjeli svoje viđenje stvari i problematike s kojom se susrećemo nas upoznati, da možda mi možemo bolje neke stvari razumjeti,
pozadinu nekih stvari, nekih poteza koje i oni vuku da možemo bolje razumjeti. Svakako mi smo zaključili da i jedni i drugi trebamo raditi na dobrobit ljudi i da je zasigurno na dobro naše javnosti i naše domovine da postoji suradnja, jer smo poslani svi s tim ljudima. I ukoliko postoji, mi treba svakako postojati odvojenost, treba postojati autonomija u skladu sa i crkvenim dokumentima, i mi biskupi to želimo, ali s druge strane da je potrebna jedna mudra i pametna suradnja. Evo, vratimo se sad na temu, dakle, na biskupe Hraniću čuli smo neke podatke koji su službeni iz Državnog zavoda za statistiku. Što vi kažete, dakle, činjenica da brojčano tako mali narod kao što su Hrvati u samo 5 godina izgubi 2,4% stanovništva i 48.000 učenika, pa to je ravno katastrofe. To su veoma zabrinjavajući podaci. Ja dolazim iz Slavonije, mi u Slavoniji to na osobit način osjećamo. Čitava domovina je pogođena demografskom depopulacijom, no svakako da se ta depopulacija manje osjeća dolje u Dalmaciji, manje se osjeća i ovdje u Zagrebu, a mi smo ondje u Slavoniji najpogođeniji. I to, kao što ste vi rekli u uvodu, može se osjetiti i u gradskim središtima, posebno u seoskim sredinama, da je dosta ljudi otišlo i da ih nema. S druge strane, ja moram kazati da nam sada na naplatu dolazi nekoliko stvari. Mi imamo jedno nasljeđe gdje se posebno ruralne sredine, selo se na neki način uništavalo još u vrijeme bivše vlasti. I mi znamo za migraciju stanovništva iz sela u gradove. Kad smo se suočili sa potom je došao rat, posebno kod nas je industrija uništena. Onda u pretvorbi i privatizaciji što se je dogodilo. Poljoprivredna, prerađivačka industrija je kod nas u Slavoniji jednostavno uništena i jedva da se nešto obnavlja, nego se odvozi ono što se primarno proizvede, pšenica, kukuruz, utovljena stoka i tako dalje, ali vi nemate prerađivačke industrije koja bi donijela dodanu vrijednost. I zaposlila naravno ljude. I zaposlila ljude. Šume sijeku i odvoze, a mi nemamo tamo jako malo, mislim, kod nas u Slavoniji, mi ne proizvodimo namještaj, nego ga uvozimo iz Italije i tako dalje. Očito je da smo jedna mlada demokracija i da nam se, mi smo započeli život samostalne domovine, nažalost ratom, gdje smo se branili, rat nas je unazadio, ali i rat je uvijek vrijeme kad sve ono što je nečisto i ono što je loše na neki način izbije na površinu. Tako je to izbilo i u našem ratu. Malo po malo, ja ne mogu kazati da se stvari ne sređuju, da se postavljaju na svoje mjesto. Međutim, to ne ide tako lako. Naime, možda to neki ne razumiju, ali doista je ključ svega obraćenje. Mi možemo mijenjati vlade, možemo mijenjati sustave, ali ako se mi ne promijenimo, ako se čovjek ne promijeni, ako mi ne zauzmemo drugačiji stav jedan prema drugome, ako mi ne počnemo voljeti svoju domovinu, ona više nije tuđinska. Mi smo naučili da imamo tuđinsku vlast, da netko drugi vlada, netko tuđi, a sad više nemamo takvu situaciju, nego imamo svoju domovinu. I moramo je voljeti i moramo gledati i stvarno disati i za opće dobro, a ne gledati svoje partikularne, svoje sebične interese. Toga je nažalost previše. I onda je došla, bila još k tome gospodarska kriza tamo od 2008. godine. Ušli smo u Europsku uniju kad se mladim ljudima omogućilo, pa i druge zemlje su se susretale sa odlivom stanovništva i odlaskom mladih. Mladi ljudi su po svojoj naravi takvi da su spremni i otvoreni i za novinu i za iskorake i za hrabre iskorake.
i zbog toga su se odlučili na odlazak. A vrijedi i ovo sve što ste rekli, da nažalost, osim toga što je nedostajalo radnih mjesta, doista u jednom trenutku smo posrtali zbog rođačkog pogodovanja. Najobičnija, ja znam tamo kod nas u Slavoniji, po školama jedna čistačica, jako se gledalo čija je ona, kojoj, kakvo političko zaleđe i kakvu zaštitu čak ima. Čak posao čistačice se čak može bez politike. Posao čistačice. Potom, čini mi se da država nije dovoljno vodila računa i onima koji su zaposleni, što rade poslodavci s njima. I poslodavci su se ponašali jedno vrijeme bahato. Nisi zadovoljan, nećeš. Ima koliko, koliko hoćeš koji čekaju, samo izvoli idi. Danas poslodavci vape jer nemaju radne snage, jer su ljudi otišli. I doista ja mislim da pred svima nama je, ja bih ponajprije istaknuo da svatko od nas na svojoj osobnoj razini treba zauzeti drugačiji stav, da treba razvijati jednu socijalnu duhovnost, socijalnu osjetljivost, voditi brigu o općem dobru, a ne gledati samo na ono što je njemu lakše, jednostavnije i komotnije u njegovom osobnom životu. I s druge strane, mislim da se neke stvari, da se baš na ovom demografskom planu nešto promijeni, tu nije dovoljno, znate, da jedna vlada nešto donese, nekakve mjere, jer će doći druga koja to, i mi smo vidjeli da smo već imali takve situacije, nego to se mora postići jedan konsenzus svih političkih stranaka i stvoriti jedan sustav finih mjera, svatko na svome području, koje će biti, koje će štititi obitelj utemeljenu na braku, jer je to mjesto gdje se rađa život, najprirodnije mjesto gdje čovjek dolazi na svijet, gdje raste, gdje se odgaja i postaje jedna cjelovita, stabilna, zaokružena osoba, a onda i koristan građanin društva. Mislim da mi moramo štititi obitelj, da moramo štititi i one i pomagati i podržavati one bračne parove i obitelji koji se odlučuju i prihvaćaju više od jednoga ili dvoje djece, i različitim mjerama da ih trebamo podržavati. Na lokalnoj razini, pa čak i na razini države sa ovim kreditima mladim obiteljima, mi vidimo da su to neke jako dobre mjere. Potom status majke odgojiteljice, koji je bio donesen još u vrijeme pokojnog predsjednika Tuđmana, a koji je, kad se promijenila vlast nakon njegove smrti, jednostavno ukinuto i stavljeno u stranu. Mislim da o tim nekim stvarima treba razmišljati, konsenzus svih političkih stranaka, i kad se promijeni vlast, i ako se promijeni vlast, ne treba mijenjati tu demografsku politiku. Evo, gospodine Juriću, što vi kažete na ove podatke? Izumire li Hrvatska? Dakle, samo u prošloj godini iz Hrvatske je u inozemstvo iselilo, ako se ne varam, 40.000 osoba u dobi od 20 do 39 godina. Pa mislim da je danas već svima jasno da Hrvatska izumire. Znači, depopulacija je takva da 16.000 se manje rađa, dakle, svake godine. Osim toga, imamo pokazatelje iz Njemačke koji pokazuju, znači, da su ove brojke našeg Zavoda za statistiku pogrešne. Budući da naš Zavod za statistiku registrira samo osobe koje se odjave, a to je otprilike polovica. Dok njemački pokazuje da iseljavanje svake godine iznad 50.000, hrvatski pokazuje, dakle, znatno manje brojke. E sada, osim te depopulacije, tu je ta starosna piramida, jeli? Tu sliku znamo svi kako treba izgledati, znači najviše je mladih, pa ide se prema staračkom uzrastu. U Hrvatskoj se ta piramida preokreće u urnu. Dakle, mi ćemo ovim tempom za 20 godina imati
gotovo duplo više staračkog stanovništva od mladog stanovništva. Znači, to je što se tiče depopulacije. E sad, uz nju mi imamo i iseljavanje kao ogroman problem. Tako da mi svake godine izgubimo grad veličine Osijeka, što iseljavanjem, što manjom stopom rađanja. I, dakle, ja kako promatram ovaj problem, ja ga gledam iz perspektive, znači, teorije strukturalizma, koja kaže da zapravo su migracije uvijek pokrenute, da su one uvijek, da one nikad nisu interesno neutralne, da se one nikad ne događaju slučajno, da iza toga postoje uvijek određeni interesi. Tu konkretno Njemačka, evo da uzmemo cijenu radnika. Cijena radnika je takva da su Nijemci izračunali da svaki migrant, dakle izvan evropskog kulturnog kruga, košta oko 1 000 000 eura, njegova integracija u društvo. Hrvatska o tome uopće ni ne razmišlja. Znači, Hrvatska gubi svoje radnike, svoje mlade i mi uopće ne možemo predvidjeti koji je to, koje su to sve posljedice na društvo. Da se vratimo na konkretnije, evo na Slavoniju. Recimo, osim što gubimo socijalni kapital, te mlade obrazovane ljude, mislim, nekretnine odlaze u bescjenje. Mi o tome ne pričamo. Znači, to je bescjenje. Nadalje, imamo, posljedica će biti smanjenje mirovina svima. Možemo mi pričati, rad do 80. mirovine će pasti. Zdravstveni sustav ulazi u kolaps. Znači, čitav niz posljedica i na kraju mi imamo sigurnosni problem. Ovo je sad već došlo do tog da je pitanje iseljavanja sigurnosni problem. E sada, tu treba SOA i čitav niz drugih institucija se uključiti, budući da postoje teorije da se protiv Hrvatske zapravo vodi psihološki rat. On nije vidljiv, on nije prepoznatljiv, ali rezultat takav da u društvu vlada atmosfera, spašavaj se tko može. Znači, rezultat je takav da ako ostaješ ti si gubitnik, ako odlaziš ti si pobjednik. Dakle, tko je pokrenuo sve te procese? Znači, i ne želim reći sad da idem na stranu da pravdam vladu. Znači, ja smatram isto ovo što je nadbiskup rekao, da je sve jedno u autobusu koji juri u provaliju, sve jedno je mijenjati vozača. Kod nas očito elite ne upravljaju ovim društvom, ovo je zarobljena država i strukture su puno dublje nego ovo što se nama na površini prikazuje. Znači, sve je ovo iz teorije strukturalizma, znači nikakvih teorija urota, sve je provjerljivo. Znači, da se vratim opet na konkretnije, ili da postavite novo pitanje, evo, da ne širim temu. Pa gospođo Slavić Miljenović, jesam sad dobro, dobro rekao. Dakle, vi ste u Svjetskom savezu mladih, radite s mladima, provodite različite projekte, komunicirate svakodnevno s mladima i svi ste u stvari mladi ljudi. A što se muči mlade danas i zašto se iseljavaju iz Hrvatske? Hrvatska je prekrasna zemlja, zašto bježe u tuđinu? Pa mislim da to nije problemi koji muče mlade, nisu problemi te neke skupine mladih, nego su to problemi svih nas i svi se u stvari nalazimo u istoj situaciji. Ti mladi su ljudi koji većinom, ako nisu, ne znam, studenti ili srednjoškolci, su radnička mladež koja doprinosi razvitku ove zemlje, tako da problemi s kojima se oni nose su u stvari problemi cijeloga našeg društva. Jedan od problema je sigurno kod iseljavanja mladih ono što ste već spomenuli, a to je taj nepotizam, korupcija, taj općeniti osjećaj nekakve apatije u društvu, nikad se ništa neće promijeniti, mi nikad nećemo moći bolje, dobili smo to što smo zaslužili. Takav osjećaj jedne apatije, stvaranje jedne vrste mržnje, da tako kažem, možda je mržnja prejaka riječi, ali nekakve odbojnosti prema zemlji u kojoj živimo je proizašla između ostalog iz načina kako mediji pristupaju tim temama. Mi smo do nedavno u Hrvatskoj, do prije 2 ili 3 godine, imali situaciju gdje se svaki dan u dnevnim novinama provlačila tema iseljavanja, ali ne na način ajmo alarmirati društvo, vladajuće strukture i druge da se pokrenu i da nešto naprave po tom pitanju, nego se u medijima provlačila jedna tema više ajmo mi to još potaknuti. Ajmo reći zašto je, kako je dobro mladima koji su otišli, ne znam, u Irsku, u Njemačku. Što nije realna slika bila niti tada. I tu se potaknula jedna generalna klima iseljavanja. Odjednom su otišli oni koji su morali otići, koji su stvarno bili prisiljeni otići zbog svojih nekakvih socioekonomskih problema i tegoba u kojima su se nalazili.
I otišao je dobar broj ljudi koji su otišli jednostavno povučeni tom cijelom klimom jednog iseljavanja. Sad imamo situaciju ovu koju je gospodin Jurić spomenuo, a to je da smo, mi stvarno nalazimo u autobusu koji ide u provaliju i da sad stvarno nije važno tko je vozač i da je stvarno potrebno alarmirati vladajuće strukture, političke stranke osobite koje će danas i sutra biti ili vladajuća stranka ili će biti u saboru kao opozicija, da se jednostavno moraju sjesti svi zajedno za stol i vidjeti što se može napraviti da se ta situacija promijeni. Jer drugog načina nema. I mi već 3 godine u stvari o tome razgovaramo i pričamo to što je nadbiskup rekao, da se treba stvoriti jedan konsenzus, da se svi trebaju sjesti za isti stol ko može imati bilo kakav utjecaj u ovoj zemlji i da se moraju stvoriti neke mjere i osobito da treba obratiti pozornost na ono što govore stručnjaci već 20 godina. Znači, vi ste spomenuli profesora Šterca. To je tema o kojoj on govori od početka 90-ih. Znači, nije nešto novo to što se mi danas susrećemo. To su samo posljedice nemara i konstantnog stavljanja tog problema pod tepih. A problem je sve. Problem je naše pravosuđe, problem je korupcija, problem je nepotizam, problem su plaće, problem je sigurnost radnog mjesta i svi mladi s kojima mi manje više razgovaramo, čak ni njihov motiv odlaska nije bio samo imam premalu plaću, nego je motiv odlaska više bio ja ne osjećam da ja tu mogu napredovati. Ja ne osjećam da će se tu ikada promijeniti neka situacija. Ja ne osjećam da postoji neko bolje sutra za mene ovdje, pa ću onda rađe otići u neku zemlju koju ja smatram sređenom zemljom. Ali što je u tim zemljama sređeno? Jedino što je u tim zemljama sređenije nego kod nas u Hrvatskoj je to što uopće postoji svijest o tome da se ti problemi trebaju rješavati, da ne postoje situacije tih nekakvih, ne znam, rođačkih veza. U Hrvatskoj Irska, mi često uspoređujemo Irsku i Hrvatsku. Irska je bila u sličnoj situaciji kao mi i uspjeli su to krenuti na svoju korist. U Irsku se ne useljavaju, ne znam, ljudi od ne znam kud, nego se useljavaju Europljani, manje više Hrvati. Danas u Irskoj svi moji prijatelji koji trenutno žive u Irskoj kažu da ne mogu tamo otići niti u dućan niti negdje da ne sretnu nekoga tko je, ne znam, iz Hrvatske, iz BiH ili ne znam, nekih susjednih zemalja. Što znači da su oni svoj problem počeli u jednom trenutku rješavati na način da su čak sad, osim što su se Irci vratili, postali zemlja koja je drugim Europljanima primamljiva za useliti. Da, jer oni su davno poslodavci, sindikati i država su sjeli i napravili su i svoje i riješili su stvari. A u Hrvatskoj mjere se do nedavno nije o toj temi niti pričalo. Da, je, samo mala digresija, dakle, jedan ugledni hrvatski dnevnik je čak objavio jednu seriju članaka o ljepoti življenja izvan Hrvatske, to sam bio primijetio. Gospodine Juriću, vi ste nešto htjeli samo dodati? Pa dakle, evo i kolegica Jelena što je spominjala, zapravo opet dolazimo do tog psihološkog rata. Znači, mi smo u situaciji da se Hrvatska napada tamo na najslabijim točkama. Koje su najslabije točke Hrvatske? To su korupcija, to su odnos prema nacionalnim manjinama također, neriješena situacija podjela u društvu, znači ustaše, partizani. Mi vidimo svaki dan tekstove koji načimaju tu temu i upravo taj hibridni rat i napada društvo tamo gdje je najslabije. E sad, znači isto što je kolegica Jelena spomenula, točno i druga društva imaju korupciju. Međutim, u Hrvatskoj korupcija je lijepak koji drži sve na okupu. Cijelu državu drži upravo korupcija. I pravosuđe je sad ključan zapravo pojam. Pravosuđe je to koje u ovakvim situacijama rješava i oslobađa društvo. Jer kod nas je pravosuđe zarobljeno. Pravosuđe nije ništa drugo nego zapravo refleksija onih koji upravljaju ovim društvom. I sad tu ne pričam ni o plavima, crvenim, crnima, žutima, sve to otprilike slična, zarobljena elita. Dakle, dolazim opet do toga, do pitanja da li se vodi hibridni, odnosno psihološki rat, moralni rat protiv Hrvatske. Puno ukazuje na to, dakle, vrijednosti su nam napadnute. Mladi se ne osjećaju da ovdje vrijedi ostati. Kućete goru u situaciju nego beznađe. Znači, kako je moglo doći do njega? Dalje, obesmišljava se uopće domovinski rat. Jel čemu borba za državu ako iz nje svi sada bježe? Znači, mi smo u situaciji da nam se obesmišljava cijeli jedan naš koncept zapravo i nacionalnog identiteta i države.
Mi kad bi danas imali domovinski rat, mi ne bi mogli trećinu ljudi mobilizirati koji smo uspjeli za vrijeme domovinskog rata. Ali ovaj rat je još perfidniji, budući da nema otvorenog neprijatelja, nije proglašen kao rat, ne znamo protiv koga se borimo, međutim rezultati su takvi da su posljedice gore čak nego za vrijeme domovinskog rata. Evo, nadbiskupe Hraniću, dakle, nedavno ste na misiji u Aljmašu kazali kako mladi traže svjetlo uređenijeg društva. Pojasnite nam malo tu izjavu. Vjerujem da su već gospodin profesor i mlada dama Jelena dovoljno o tome rekli. Doista, mladi ljudi u jednom trenutku, znate, kada on piše ne znam koliko molbi za radno mjesto i nije nigdje primljen zato što nije imao zaleđe i nije prošao i da nije uopće vrijedno, nisu njegove diploma, kompetencije, stručnost. To nije važno, nego je važno čiji je sin ili kćerka, kakvo zaleđe ima, prednost pri zapošljavanju dobiju neki drugi i on više puta tako prođe, doista ga uhvati malodušnost. Mladi ljudi nisu ulazili i ne mogu, pazite, mislim, živimo, danas nam mladi ne ulaze u brak sa 19-20 godina pa da srljaju, nego većina ih ulazi u brak, nažalost, prilično kasno, ja bih rekao, sa 30 godina gotovo. I muškarci osobito, i preko 30 godina. On si neće više to dopustiti da on bude ovisan o vlastitim roditeljima koji trebaju izdržavati njegovu mladu obitelj, nego želi imati nekakvu sigurnost. I pravnu, i radnu, i socijalnu sigurnost. I zato su nam mladi ljudi odlazili u potrazi za sređenijim društvom. A ovdje se kod nas stvorila takva klima da je jednostavno, to je in bilo ići nekamo i otići i napustiti vlastitu domovinu. Umjesto da smo doista na vrijeme ovdje sjeli i promislili što mi to moramo učiniti da zaustavimo ove trendove. Ja mislim da ono najgore mi nismo u stvari dosegnuli. To će sigurno gospodin profesor Jurić više govoriti i reći o tome. Nama će doći tek na naplatu činjenica da su nam sada otišli mladi ljudi, da nam odlaze mlade obitelji, da oni ne svijaju svoja obiteljska gnjezda ovdje, da ne rađaju. Cijele obitelji ne idu pojedinci samo. Ma i ti mladi ljudi koji su pojedinačno otišli, oni se, pitanje koliko će se njih vratiti. Kamo li sreće kad bi se oni sa tim iskustvom boravka vani vratili ovamo i kad bismo ih mi uspjeli motivirati da i to iskustvo koje su stekli vani, kad bi ga donijeli ovamo, to bi nam bio vjetar u leđa, to bi nam bila pomoć. Ali je pitanje, mi nikako da doista, znate, na razini jedne politike da napravimo zaokret, da se drugačije postavimo i da postanemo, kao što je spominjan pozitivan primjer Irske, da se kod nas dogodi zaokret. I da budemo mudri. Isto tako, mi sada već nam je jasno da ćemo morati uvoziti radnu snagu, da moramo biti mudri. Isto tako, odakle ćemo mi privlačiti radnu snagu da nam dolazi ovamo i hoćemo li dobiti ljude koji će se ovdje lakše integrirati u ovu našu zemlju, u ovu našu domovinu, ili ćemo dobiti ne znam koga. I na taj način samo će se događati daljna dezintegracija društva. Evo, gospodine Juriću, kako vratiti sve te ljude? A to je, znači, svatko od nas bi to volio da je to jednostavnije i da postoji jedan recept gdje bi mi riješili to čarobnim štapićem. Međutim, da bi uopće ušli u ovu problematiku, mora on dobru dijagnozu postaviti. Ona još nije zapravo postavljena, budući se namjerno opet u eter
znači guraju razne teorije tako da ljudi više ne znaju što se zapravo događa. Vladajući tvrde da ljudi odlaze zato što žele veće plaće. Mi pak smo vidjeli da kad smo ispitali iseljenike da oni tvrde nije točno, mi smo otišli jer, evo, najslikovitije, radije bih radio u Hrvatskoj za 7000 nego u Njemačkoj za 17. Ali kada bi Hrvatska postala zemlja u kojoj se varalice kažnjavaju, a suradnici nagrađuju. Na kraju krajeva sve se svodi na to. Vi ako u društvu nemate nagrađivanje suradnika, kažnjavanje varalica, vama to društvo propada. To je znanost svaka pokazala i evolucijska psihologija i tako dalje. Ukoliko mi ne postignemo pravosuđe koje će kažnjavati varalice, ovom društvu nema spasa. Znači sve ove demografske mjere i sve što se događa je zapravo rezultat pogrešne politike. Ovo je politički problem koji se manifestira kroz demografski, ali ovo je prvenstveno politički problem. I mi imamo puno više zapravo otežavajućih okolnosti od znači Poljske koja se spominje, koja je preokrenula trendove. Mi nismo imali lustraciju elita što oni jesu. Mi smo imali rat što oni nisu i mi smo imali migrantske mreže u Njemačkoj 70-ih što oni nisu. Znači puno je teže nama preokrenuti. Nama je spas isključivo, ja vidim, kroz pravosuđe, kroz povezivanje s iseljeništvom. I otprilike to bi bile glavne. Naravno da su demografske mjere poželjne, ali one su za zdravo društvo. Mi smo duboko bolesno društvo u kojem, kažem, svi imaju korupciju, međutim kod nas korupcija je lijepak koja naprosto drži sve na okupu, državu kao državu. I rezultat je taj da ćemo mi spasiti državu, međutim izgubiti zemlju. Šta nama vrijedi, znači ako mi sačuvamo državu i državne institucije, koje će biti na usluzi nekom drugom. A otprilike to i jest cilj. Cilj je zapravo nametnuti da mi radimo za tuđi interes. Dakle, spašavanjem države se gubi zapravo domovina, odnosno narod. Tako ja vidim situaciju. Evo, gospođo Slavić Miljenović, vi ste mlada obrazovana osoba, pa zašto ste vi odlučili ostati u Hrvatskoj? Pa, ja sam, bili smo pričali prije emisije, ja sam jedno dijete rata, ja sam rođena 91. godine gdje je bila situacija kakva je bila i u stvari sam odrastala sa svim tim temama i u nas se od malena usađivao nekakav osjećaj ljubavi prema domovini, da je domovina nešto vrijedno što je iznad nas, ali da smo mi ti koji ju činimo kao pojedinci, da svaki pojedinac ima odgovornost, isto kako imaš odgovornost, ne znam, počistiti kuću, da živiš u nečem što je čisto, tako imaš i odgovornost prema zemlji i društvu u kojem živiš. I u stvari, ja sam još ona generacija koja se odgajala kad smo u osnovnoj školi čitali domoljubne pjesmice, smo svi u razredu, nas 30 u razredu, plakala, su nam srca bila puna prema tome koliko volimo svoju zemlju i koliko je ona nama bitna. I s vremenom kad sam odrasla, u stvari kad sam vidjela šta se događa u društvu oko mene, imala sam potrebu te nekakve društvene odgovornosti da nešto promijenim, da barem neki svoj doprinos koji je možda mali, nebitan i neće, ne znam, donijeti ne znam kakve promjene, ali barem da jedan taj korak učinim. I našla sam se u grupi ljudi u Svjetskom savezu mladih Hrvatska koji u stvari razmišljaju isto kao ja i koji društvo promatraju i koji žele dati svoj doprinos društvu i donijeti neke promjene i neko dobro tu gdje se nalazimo. 2017. smo u stvari, odnosno 2016. smo mi organizirali prvo predizborno sučeljavanje političkih stranaka prije tadašnjih izbora na temu obiteljske politike i mladih. U stvari, jer smo već tada počeli shvaćati da situacija u kojoj se nalazimo je poprilično loša i da nema političke volje da ta situacija postane bolja. I tu smo željeli okupiti političke stranke, u stvari da se uopće počne pričati o toj nekakvoj obiteljskoj politici, šta bi ona trebala značiti. Proveli smo jedno istraživanje sa mladim parovima, predlagali smo nekakve mjere tada, nije bilo sluha za nas. I onda kad smo vidjeli da nema sluha za to što mi kao mladi predlažemo, što se trudimo na neki način donijeti ovom društvu, onda smo organizirali jedan projekt gdje smo stvari, odnosno jednu inicijativu prije bih rekla, gdje smo išli po 4 hrvatska grada, okupljali mlade u tim središtima u Hrvatskoj i njih pitali, dobro, šta vi mislite, koji su problemi s kojima se vi susrećete, osobito u vašoj lokalnoj zajednici. Mi kad smo bili tada u Osijeku, bilo je 150 ljudi došlo taj dan na cjelodnevnu konferenciju jer su oni bili gladni toga da
pronađu ljude s kojima će donositi neke promjene. Jako puno tih mladih, tada tih 150 mladih koji su taj dan bili s nama u Osijeku, više danas nisu u Hrvatskoj. Ti su ljudi tamo plakali zato što su se njihove ulice praznile. Znači, bilo je situacija gdje bi osoba došla i rekla, ali kod mene u ulici 7 kuća u nizu, još u našoj kući netko živi. I kada ode netko iz drugih 6 kuća, vi ćete isto u jednom trenutku otići jer ostajete sami. I to je ono što je najtužniji dio onoga što se mi susrećemo, jer jako je lijepo pričati o tim temama ovako i diskutirati šta bi, kako bi mogli ili trebali, ali treba otići među te ljude i pitati ih, dobro, što sad tebi treba, što sad tebi tu u cijeloj ovoj priči smeta. Znači, nama je trebalo 3 godine slanja priopćenja medijima, moljakanja novinara, političke korektnosti, jer se kod nas u svemu priča u rukavicama, svi znamo koji je problem, ali nitko ne želi otvoreno govoriti o tom problemu, da bi uopće došli do medija koji bi nas, na primjer, objavili, koji bi uopće počeli pisati o tom iseljavanju mladih, koji bi uopće počeli gurati te teme obiteljske politike, poticaja za mlade obitelji i slične teme. Mi kad smo kretali, nama su doslovno govorili da su naše teme preteške za... preteške i kako neću reći nacionalističke, ali predomoljubne. Jer smo mi u svojim javnim istupima imali rečenicu, ne znam, ajmo zadržati mlade Hrvate u Hrvatskoj i slično. To je tada bilo tipa 2017. 2016. predomoljubno. Prestrašno. Da, to je strašno, ali samo sam htjela reći to da postoje neki pomaci trenutno što se tiče demografije. To je ovo što je profesor Jurić rekao, demografija je za uređene zemlje i to vidimo na ovim stambenim kreditima i APN-ovima koji se trenutno mladima nude. To su, neću reći kozmetičke mjere, ali jako neučinkovite mjere ako vi dižete kredit na 30 godina, radite posao na određeno. Vama ti 5 godina kredita i subvencije neće puno značiti. Ono što nama treba je dubinska rekonstrukcija i jednostavno kažnjavanje toga što ne valja u društvu. Ako vi imate ljude koji su školovani, obrazovani, rade na sebi i ne mogu naći posao preko veze i nemaju se kome obratiti da negdje dođu uopće prijave takvu vrstu korupcije, jer je sve korumpirano, i boje se ako i prijave negdje korupciju da će onda se sabotirati za ostatak života i neće više nigdje naći posao, onda smo mi dubinski trulo društvo koje treba liječiti. Ogromno problem. Gospodine Jurićevo, pri kraju smo emisije, kratko samo, zaključno. Evo, znači, uz ove demografske mjere, da su one, da one funkcioniraju, onda ne bi propadala Njemačka, znači kao bogata zemlja. Jel? Demografske mjere, nikad nigdje se nije pokazalo da su one spasile društvo, niti utjecale na bilo kakav veliki preokret u društvu. Ne postoji ni jedna studija koja to dokazuje. Sad, znači, što smo izostavili spomenuti, pola našeg problema je naše neuređeno društvo, odnosno elite koje rade za tuđe interese i svoje, jeli, ali ne za narod, a pola je Njemačka koja propada sama po sebi. I mi sad kad bi sve sredili u našem društvu, i dalje bi nam ljudi odlazili, jer je Njemačka u problemima. Zapravo, Njemačka iskoristila cijelu EU da spasi sebe. Jer je ona ta kojoj izumiru ljudi. Ona je ta kojoj nedostaje u radnici. Pa je onda shvatila da je bolje iz jugoistočne Europe, iz tog bazena vući, nego iz neevropskog kulturnog kruga gdje je radnik puno skuplji, odnosno njegova integracija. Evo, to je ono što... I ako mogu, molim vas, samo još ove podatke, znači, iseljenika. Znači, vlada tvrdi da se ljudi vraćaju. Znači, da se vraća 18.000 godišnje. Točno je, vraćaju se, ali to su umirovljenici iz vremena gastarbajterske ere. Međutim, on nam prikazuju da je to povratak ovih naših novih iseljenika, mladih. Želim to naglasiti da to nije naprosto točno. Zato oni govore 30.000 iselilo, zato što oduzimo je od 50 minus 18 tih umirovljenika koji se vraćaju. Dakle, to se on želio naglasiti. Evo, nadbiskup Hraniću, kratko, zaključno. Ja negdje još uvijek imam vjere u Boga. U vrijeme rata, u kakvim smo sve teškim situacijama bilo, da Bog nije bio uz nas, žive bi nas progutali. Ja negdje se usudim nadati i u ovom trenutku da Bog ljubi ovog našeg čovjeka, da ljubi ovaj naš narod, da će se dogoditi ipak, evo vidite i ova vaša emisija,
je jedan pokazatelj da se nešto mijenja, da pomalo dozrijevamo. Ne tako brzo i ne tako lako, ali da postupno će se ipak događati jedna obnova našega naroda i vjerujem da nas Bog neće ostaviti. One koji se iskreno u njega uzdaju, koji na njega računaju, on nikada same ne ostavlja. Evo, poštovani slušatelji i gledatelji, s ovim mislima Đakovačko-osječkog nadbiskupa završavamo s današnjim argumentima. Gostima hvala na sudjelovanju, a vas, poštovani slušatelji, pozivam da nas slušate i gledate i sutra kada će emisiju uređivati i voditi kolega Ivan Tašev. Lijep pozdrav. Volio bih pozdraviti moju Hrvatsku. Imamo svoju Hrvatsku. Ovaj svijet nije u našim rukama, on je u Božjim rukama. Novinari su ih pitali, ko je Isus Krist? A crkva je i ljudska i božanska. Vi ste novinari, vi istražujete. Isus Krist je istina. Argumenti. Istina. Srce svake vijesti.